Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u još jedno izdanje Laku noć Hrvatske. U večerašnjoj emisiji uz redovite priloge imat ćemo i uključivanje iz centra Zagreba gdje će večeras biti jedinstvena revija. No više o tome nakon uvodnog priloga. A u njemu ćemo vidjeti što je otkrio naš Aleksandar Mali, kako se predsjednik Republike Stipe Ražnić pripremio za provedbu zaštićenog ekološkog ribolovnog pojasa. Veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras u prigodi razgovarati sa predsjednikom Republike i to s vrlo konkretnim povodom. Kako se naša zemlja pripremila za provedbu ZERP-a? Gospodine predsjedniče, jeste li se dobro pripremili za ZERP? Kako vidite, ja sam se upravo spremio za odlazak u oplodnju, oprostite, u ophodnju. I to oplodnju, oprostite, ophodnju, koja će postati redovita i u kojoj će mi se, nadam se, pridružiti uskoro i ostali ljudi s državnog vrha. A naš je cilj utvrditi provodi li se sporazum kako je planirano. Ali mediji su već objavili da će se pojas teško nadzirati jer Hrvatska nema brodova. A što možete reći u svoju obranu? Kao prvo, nemam se ja od koga braniti, jer nikada nisam napravio niti jedan pogrešan potez. Moje glavno zalaganje je da proradi sustav, prorade institucije, prorade resursi. Ja kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga učinit ću sve da bude tako. I za vašu emisiju mogu ekskluzivno otkriti da jako ozbiljno radimo na povećanju domaće flote, koja će nadzirati CERP. Generale, možete li doći u našu sobu i pokazati televiziji što radimo? Evo vidite, ovo je jedan od prvih jamaca naše sigurnosti. Naš desantni gumeni brodić znače, uvjeravam vas, odgovoriti na sve izazove koje nameće proglašenje gospodarskog pojasa ZERP-a. Laku noć, Hrvatska. Predsjednik je zabavljen provedbom ZERP-a, a premijer prezentacijom vlade. Naime, večeras se održava prva ministarska revija u Banskim dvorima i to je događaj u koji ćemo se uključiti više puta tokom večeri. Tamo je naš kolega Zdeslav Mago. Zdeslave, pa kakva je atmosfera? Dobra večer tebi, Orane, i gledateljima. Atmosfera je više nego dobra, ovdje se okupilo gotovo sve značajno u medijskom i političkom svijetu naše zemlje, a povod je, kako si i sam rekao, prezentacija ministara. Nešto više detalja otkriće nam, vjerujem, hrvatski premijer, dr. Ivo Salamander, koji je večeras odjenuo zaista prekrasnu svilenu haljinu. Premijeru, dobra večer i možete li nam objasniti svrhu ove revije? Pa cilj je prije svega predstaviti se javnosti i putem vašeg medija, jer mi znamo koliko su mediji značajni. Osim toga, naš cilj je pokazati i dokazati čime sve ova vlada i ja osobno raspolažemo. I to upravo preko ove revije za koju smo prodavali pozivnice. A kompletan prihod ići će u naše, naše fondove za obespravljene i bespomoćne ministre. Međutim, osim te prezentacijske i socijalne uloge, ova revija ima i značajnu političku ulogu, jer ćemo kroz predstavljanja pojedinih ministara saznati više o njihovim stilovima i preokupacijama, a samim time, vjerojatno, i o načinu na koji će voditi politiku. Zahvaljujem. Dok razgovaramo s premijerom, vidim da revija već lagano počinje. I evo nam prve ministrice i potpredsjednice vlade, naša Jadranka Kokos, kako vidite, odjevena je u kimono. Riječ je o kimonu napravljenom od posebnog nepromočivog materijala, ali i materijala koji ima svojstvo apsorpcije, tako da većina suza koje prolije naša ministrica u svome mandatu završit će u njemu. Nakon ministrice i potpredsjednice slijedi i druga potpredsjednica, Adela Đurđešić, koja je odjevena u žuto, s detaljem koji otkriva njenu moguću funkciju u vrijeme koalicijskih pregovora. Revija je dakle počela, a naš program ide dalje. Naravno da ćemo se uključivati. Laku noć, Hrvatska. Zanimljivo i pohvalno, nema što.
I dok jedni slave, drugi tuguju, dok jedni jedu, drugi gladuju. Drugi je u ovom slučaju bivši stranački kolega većine današnjih članova vlade, Bubimir Glavonja. Do naše redakcije malo prije stigla kaseta s njegovom najnovijom snimkom. Pa pogledajmo što je na njoj u prilogu letećeg reportera. Kaseta koju vidite najnovija je snimka Bubimira Glavonje. I na njoj se bez sumnje kao i do sad nalaze iznimno vrući sadržaj. Pa pogledajmo. Ovim putem želim poručiti hrvatskoj javnosti i mojim sugrađanima da je sve što mi se događa plod odvratne i smrdljive političke kujnje. A meni je dosta takve kujnje, te sam se odlučio pobrinuti za svoju kujnju. Večeras ću vam pokazati kako napraviti palačinke. Mislili su da ću biti gladan palačinaka, da ih neću ovdje moći jesti, ali ja im i ovim putem dokazujem ne samo da ću jesti, nego da ih i redovito jedem. Morate voditi računa da u palačinke ne stavite akumulatorsku kiselinu, jer se u tom slučaju, vjerujte mi, može dogoditi svašta. Vidjeli smo novi recept koji je iz pritvorske kuhinje poslao Bubimir Glavonja. Nema sumnje da će i ova snimka uzrokovati brojne reakcije u našoj pravosudnoj i kulinarskoj javnosti. Laku noć, Hrvatska. Točno tako. Zbog revije vlade nismo u mogućnosti dobiti ministricu pravosuđa, pa ćemo zbog toga pozvati gospođu Ingrid Antemarin, koja je nekad bila u tom resoru. Gospođa Antemarin, dobra vam večer. Pa molio bih vas da sada malo mirujete. Možete li nam prokomentirati ovo što smo vidjeli? Mogu, svakako da mogu. Zbog toga sam se odazvala u vašu emisiju jer želim prokomentirati to što ste prikazali. Pa molimo vas da čujemo vaš komentar. Komentar čega? Pa, ovoga što smo prikazali. Što točno? Pa film s Glavonjom. Pa mislim da je to nedopustivo. Mislite li da je nedopustivo što Glavonja snima u pritvoru ili što takve sadržaje emitiramo? Nedopustive su palačinke. Ne možete se ozbiljno hraniti u pritvoru s palačinkama. Ja sam imala projekt da se zatvorenicima i pritvorenicima, to je jako važno naglasiti, znači i jednima i drugima da se donese bajadera i kupovne čokolade za jelo. Znači, gotovi slatkiši, a ne da ih prave po zatvorskim kuhinjama. Mislite da je problem u palačinkama? Naravno da jest, a nego u čemu bi bio? Pa zato, zašto ste me uopće zvali ako nije problem u palačinkama? Jesam li opet nešto krivo rekla? Jesam li? Jesam! Niste, gospođo Antemarin. Zahvaljujem vam na uključivanju. A eto, mi idemo do vladine revije. Ako kolega Mago može doći do ministrice Banane Lovor. Dobra večer, ovoga puta sam u društvu čovjeka koji ima dovoljno stručnog znanja da može procijeniti dosege ove vlade, a to je naš Neven Zriktanović. Nevene, dobra ti večer, što ti se čini kakva će biti ova vlada? Pa onome što ja vidim, to ima sjajnih komada. Mislite ministara i ministrica? A naravno i toga, ali posebno mi se doimio premijer. Hvala Nevene, a u ovom času vladinim stolom upravo prolazi ministar Dragi Zamorac, odjeven u karataški kimono. Čini se da u ovom sazivu doista vole kimona. Hehe. Orane, čuo sam i tvoje pitanje. Nažalost, ministrica Lovor još nije prošetala ovom improviziranom pistom, a s premijerom smo dogovorili da ministre koji još nisu nastupili ne uznemiravamo. Laku noć, Hrvatska. Hvala Zdeslave, vratit ćemo se još jednom u vladu, a sada slijedi naša redovita rubrika Skaptola i Josip Bogznanić. Hvaljen Isus, dragi Hrvati, i to samo vama. Sigurno ste se dosta puta pitali što učiniti s odjećom koja još uvijek nije toliko stara da biste ju odnijeli u Caritas, ali s koje ni nakon nekoliko odlazaka u najbolje kemijske čistionice ne odlaze mrlje. Pokušavali ste više puta, obraćali ste se čak i svojemu dušobrižniku, no pomoći nije bilo. Mrlja se nije dala ukloniti. I tu dolazimo mi, nazovite komercijalnu crkvenu liniju
069 69 69 69 i za samo 16 kuna i 99 lipa po sekundi bez PDV-a, koji naravno uz Božiju pomoć ide nama, kupite ovo blagoslovljeno univerzalno sredstvo za uklanjanje svih mrlja s odjeće. I ne samo to, nazovete li u roku od sat vremena od kako ste vidjeli ovo, darujemo vam i posebnu svetu metlu. Stoga, ne gubite vrijeme, učinite sve da vaši domovi, nakon što su blagoslovljeni, budu i čisti. Kupite sveti pribor za čišćenje i uz molitvu i higijenu zaplivajmo sretni u ovu godinu. Laku noć, Hrvatska. Kao i uvijek s Kaptola, bilo je poučno, ali eto i korisno. Sada nešto o psihičkim problemima u našoj zemlji. Jeste li znali da raste broj Hrvata koji se osjećaju osamljeno? Vjerojatno niste. Ali upravo to se događa sve većem broju ljudi. Stručnjaci traže uzroke i načine da te ljude spase od najcrnje sudbine. Pogledajmo prilog AC Maloga. Još prije 3 mjeseca naš sugovornik bio je omiljen u društvu. Nisam se ovoga nigdje mogao okrenuti, a da me ovoga nisu zvali, pozivali na pregovore, razgovore, dogovore, večere, ručkove ovoga svakog dana, svake večeri. A onda se dogodila jedna noć, krajem studenoga, i naš sugovornik naglo postao omrašen. Gotovo preko noći svi su ga prestali pozivati u društvo. Ne samo to ovoga, nego su mi oni koji su ovoga do jučer bili pored mene i ovoga stalno mi pričali kako me ovoga nikad neću napustiti, otišli od mene ovoga, ja sam ostao praktički sasvim sam ovoga. Naš sugovornik ističe kako je ovaj problem nastao riješiti samostalno i smatra da je na dobrom putu. Pa ovoga i onoga, dosta sam se utješio kupovinom, dao sam se ovoga u shopping, pa sam pokupao nešto stanova i kuća, nešto parcela i tako. Onda sam rastirao nešto ovoga, ovi šta su pokušavali biti oko mene i tako, ovoga, sve skupa, ja sam zadovoljan. Naš sugovornik također ističe da je sada zadovoljniji nego što je bio, ali ipak svima poručuje. Pazite se prevelikih ovoga obećanja raznih savjetnika, ovoga, gledajte, uzeti što više možete i nemojte se ovoga puno bazirati na ovoga druge. Nakon zanimljivog razgovora s tajanstvenim sugovornikom, vodimo vas na kavicu s predsjednikom. Tko se prvi nasmije, plaća kavu. Jedan pedagoško-obrazovni. Prolazi Đurđa pokraj školskog igrališta u Bjelovaru i vidi djecu kako igraju nogomet. Pažnju je privuče jedan dječak koji stoji sa strane posve sam. Đurđa, ipak je ona završila visoke pedagoške škole u zemlji i inozemstvu. Ljubazno se obrati dječaku. Je li sve u redu? Je, odgovara dječak. Želiš li da ja budem tvoja prijateljica? Pita Đurđa dječaka, koristeći svoje veliko pedagoško znanje i iskustvo iz zemlje i inozemstva. Dječak je malo začuđeno pogleda, ali pristane. Dobro, može. Dobro, onda mi reci zašto si ovdje sam, a svi ostali zajedno igraju nogomet. I dalje će ljubazno pedagoginja Đurđa. Na to će dječak. Ja sam golman. Golman. Pa jasno, golman. Laku noć. Nastavit ćemo u istom tonu. Idemo ovoga puta na tržnicu Dolac, gdje je bio naš leteći reporter. Na Dolcu, kao i obično, mnoštvo svijeta, a najveća je gužva oko jednog pulta. Pogledajmo što se tamo događa. Dobar dan, možete li za gledatelje Laku noć Hrvatska reći cijene ovih momčića? Sramota me reći koliko malo tražim za njih. To je prava hrvatska sramota, vjerujte mi. Ja nemam ni prebijene pare, sve sam sasuo u njih, sve. Koliko ih uopće imate i možete li zaraditi? Dječačića ima 50-ak, a neki su u skladištu na igralištu. Ili kupuj ili gledaj, ne diraj mi robu.
najvažnije je da sam im ja kao otac, da me ta djeca više vole nego ikoga. Laku noć, Hrvatska. Prije vremenske prognoze predlažem eto da još jednom odemo u Banske dvore. Siguran sam da je tamo atmosfera na izrazito visokoj razini. I više od toga, rekao bih, posebno dojmljivi bili su zajednički nastupi ministara Ronca i Brukelića, koji su nastupili odjeveni kao blizanci u crno-bijelim opravama. A prije nastupa premijera očekuje nas i nastup ministra financija Ivana Davora Zvonimira Zdeslava Šukera. Eto, ova mala nezgoda na kraju ne bi trebala pokvariti dojam ove prekrasne večeri. Laku noć, Hrvatska. Slažem se. A mi za kraj imamo vremensku prognozu i večerašnjeg gosta, prognozera Milana Zoranovića. Milane, dobra večer. Molim vas da nam na temelju sinoptičkih karata pred vama kažete kakvo nas vrijeme očekuje. Nemam pojma. Povremeno ugošćavanje priučenih prognozera i opet se pokazalo nekorisnim. Prepušteni smo vidovnjacima, vlastitoj intuiciji i eto kostobolji. No, kažu da pjesma liječi sve, pa i izostanak vremenske prognoze. Provjerimo je li to istina. Moja mala čirbičkica, puna je veliki želja, baš ka šipak pun koštica, punin je s puno veselja. Piko, kupi mi auto, i jahtu, i avion, matičnjeg mlijeka, kupi ga pun kamion, Diko, kupi mi botoks, silikona za sese dvije, kupi mi dupe i noge, Diko, kupi mi sve, Moja mala čiribičkica voli šetnje i priče, ali u gradu pred izlogom džikara jami za kitu pa viče. Diko, kupi mi auto, i jahtu, i avion, matičnjeg mlijeka, kupi ga pun kamion, Diko, kupi mi botoks, silikona za sese dvije, kupi mi dupe i noge, Diko, kupi mi sve, Laku noć, Hrvatska. Laku noć, Hrvatska. Misto radnje, Billy Broad i mala kabina. On drži novu kameru, a ja bocu vina. Dok ga grlim, mazim, ljubim, svašta radim s njim. On kaže, ajme mala, imam novi film. Imam novog dečka, ma zaboli me zvečka, nek cijeli svi to zna, da njega lovin ja. Lovin ja tajkune, a oni se ne bune, za minut ili dva, sve rastavit ću ja. Pa on kaže, ti si jedna mala, fina, naivna kadite. Nikad nisam ništa kriva, virujte mi svite. Pogled ispod obrva na zelenoj travi. Puno mi se lipi stvari, sad mota po glavi. Imam ovog dečka, ma zaboli me zvečka, nek cijeli svi to zna.
sve vas rastavit ću i ja. Još sanjam ja za HDZ-om sam mandat im dva. Manjince kupit ću, možda ne sve, jebem ti Prištića, zajebo me. Ja sam loser, svi su uvjeti mi protivni. Ja sam loser, sebi neću priznati. Sve sam poduzeo za pobjedu, sjebo i Kurčića, za sreću tu. Dajte razumite, najbolji sam, budućnost bez mene propada vam. Al sam loser, upropastit ću i partiju. Baš sam loser, čak ni sreće nemam jebenju. Baš sam loser, svi su uvjeti mi protivni. Baš sam loser, ali sebi neću priznati. Baš sam loser, svi su uvjeti mi protivni. Baš sam loser, ali sebi neću priznati. Zdravo. U streptalom očekivanju vaših pisama u kojima nas opširno izvješćujete o rezultatima ove male lakonoćne glazboterapije, srdačno vas pozdravljamo. Također pozdravljamo urednika naše druge emisije Romana. Romano, laku noć. I vama, dragi gledatelji, želimo laku i ugodnu noć. Laku noć. Hrvatska, laku noć, Hrvatska. Mm-hmm.